U Puli jučer održana izvanredna izvještajno-izborna skupština gradske organizacije Hrvatske stranke umirovljenika. Izabrano je novo rukovodstvo pulskog HSU-a. Mauro Ukušić novi je predsjednik. Izabran je i gradski odbor stranke koji osim predsjednika čine dva potpredsjednika, Vesna Petrović i Roberto Fabris, te članovi Dario Ružić i dr. Jozo Slipčević. Na jučerašnjoj skupštini bio je nazočan izaslanik predsjednika Hrvatske stranke umirovljenika i tajnik stranke Marinko Lukenda. Inače, Hrvatska stranka umirovljenika osnovana je daleke 1996. godine kao odgovor na sve teži status umirovljeničke populacije u hrvatskom društvu. Već godinama ima parlamentarni status, a početkom 2023. počinje sa reorganizacijom i formiranjem novih općinskih i gradskih organizacija u Istri. Prema riječima novog predsjednika Pulske Hrvatske stranke umirovljenika, stranka ima što za ponuditi biračima i sprema se za iduće lokalne izbore u najvećem istarskom gradu. Naše prvo da ustrojimo program rada koji će biti primjeren gradu Puli i njegovim potrebama, odnosno umirovljeničkim potrebama, da se tako izrazim. S obzirom da je najveća populacija, kao i svugdje u Hrvatskoj, u gradu je umirovljenička populacija. Njoj treba osigurati adekvatne uvjete, normalno za život, jer mislimo da to kako je sada nije dobro. To će biti prioritet u našim budućim planovima rada, a između ostalog mislimo utjecati normalno i na ostale probleme u gradu, s obzirom na kvalitetu kadra koju imamo u gradskoj organizaciji. Mislimo da to možemo i da možemo biti jedna moralna vertikala koja će poslužiti kao primjer svima ostalima kako treba raditi i na koji način treba pristupati problemima u gradu. Imamo novi sastav gradskog odbora koji je kvalitetan, raznovrstan po strukturi, pun iskustva, mudrosti i nadamo se da ćemo to iskoristiti pozitivno za naše probitke i ciljeve. Vesni Petrović Foškeri, inače popularnoj voditeljici TV Nove, ovo nije prvi ulazak u političke vode. Naime, svojedobno je baš s liste Hrvatske stranke umirovljenika bila izabrana za pulsku dogradonačelnicu. Da, ja sam se već družila sa Hrvatskom strankom umirovljenika, bila sam nestranačka osoba, nositelj liste na izborima 2005. 2009. i moram reći da smo u ono vrijeme kao Hrvatska stranka umirovljenika dobro pasali. Pa i već poklete ga čuda lit Hrvatska stranka umirovljenika je imala osim onda zamjenice gradonačelnika i članove gradskog vijeća i članove poglavarstva i želja nam je da se to ponovo toga. Da imamo ljude i u gradskom vijeću i da imamo ljude na mistima koji mogu pomoći sa svojim znanjem i svojim iskustvom. Sada sam umirovljenik i sada sam baš član Hrvatske stranke umirovljenika. Inače, za večeras je bila zakazana i osnivačka skupština općinske organizacije Hrvatske stranke umirovljenika u Medulinu.